Nakon ljetne pauze cjelodnevno zasjeda Skupština kantona Sarajevo. Jedna od značajnijih tačaka dnevnog reda je prijedlog odluke o davanju saglasnosti Sarajevo Gasu za upis hipoteke na nekretnine radi kreditnog zaduženja od 7 miliona maraka. Ovim novcem bio bi izmiren dio duga prema BH Gasu i konačno otklonjena mogućnost da građani ostanu bez ovog energenta. Nova zaduživanja, nova omča oko vrata, tvrdi pak većina zastupnika. No ukoliko će se ovim kreditom stati u kraju upozorenjima iz BH Gasa i srepnih građana, onda to treba učiniti. Nemam problem podržati odluku o kreditnom zaduženju koja će biti veća nego ova danas, ako će ona biti sastavni dio ozbiljnog plana restrukturiranja javnih preduzeća koji će problem koji imamo dugoročno riješiti.